To su stavovi oporbe, odnosno SDP-a, o ovome što su predložili vladajući? Gledajte, ovaj zakon, u stvari u osnovi, će samo regulirati na koji način utjerivači mogu raditi svoj posao. I to će napraviti u onoj najblažoj mogućoj mjeri koja predstavlja našu obvezu prema članstvu u EU. Dakle, minimum minimuma. Minimum minimuma i ni korak iznad toga. Ali neke ključne stvari se ovime neće riješiti. Od pitanja suglasnosti kod prodaje do onoga što je barem jednako toliko važno, a to je pitanje načina obračuna duga. Dakle, mi smo imali prijedlog zakona o obveznim odnosima koji je trebao promijeniti način obračuna tako da se kod prisilne naplate apsolutno od svake uplate, barem dio, 50% smo predlagali, odnosi na glavnicu. Kod potrošačkih odnosa koji predstavljaju i gro problema za građane kada govorimo o utjerivačima. Brojni ljudi su došli u situaciju da ne mogu podmirivati svoje obveze zbog situacija koje su izvan njihove kontrole. Od ove inflacije koja buja do one velike krize koja je pogodila naše društvo prije 15 godina. Repove koje vučemo još i danas. I zato su ove promjene potrebne. Ova promjena koja predlaže vladu će tek malo ublažiti količinu poziva koje utjerivači smiju uputiti. Ali ništa više od toga.